Petrinjski radio i portal 53 simboli su objektivnog, pravodobnog i predanog informiranja građana Petrinje. Povezujući Petrinjce u domovini i svijetu, desetljećima služe kao glas zajednice i u svakodnevici i u najtežim trenucima. Petrinjski radio, jedna od najstarijih radijskih postaja u Hrvatskoj, ove godine obilježava 80 godina djelovanja. Kroz svoju dugu povijest mijenjao je nazive i lokacije, ali nikada nije odstupio od svoje misije – biti uz građane. Posebno se istaknuo tijekom ratnih godina, a današnje ime i oblik nosi od 1999. godine. Portal 53 pokrenut je 2010. godine na inicijativu tadašnjeg direktora Darka Komlinovića. Ove godine slavi 15 godina postojanja. Od prvog dana postao je nezamjenjiv izvor lokalnih vijesti, promicatelj zajedničkih vrijednosti i pokretač brojnih inicijativa. Danas se ubraja među najčitanije lokalne portale u županiji. Njihova uloga u danima nakon razornog potresa krajem 2020. godine bila je od neprocjenjive važnosti. Unatoč gubitku prostora, već 3. siječnja 2021. nastavili su emitirati iz kontejnera na Trgu kulture, pokazavši iznimnu profesionalnost, predanost i hrabrost. Danas su ponovno u svojim novo uređenim prostorima u zgradi Hrvatskog doma spremni za nova poglavlja i izazove i dalje uz svoj grad i njegove ljude. Gradsko vijeće grada Petrinje, Petrinjskom radiju i portalu 53 dodjeljuje nagradu grada Petrinje zbog iznimnog doprinosa u novinarskom i informativnom radu na području grada.